Dobrodošli u moj prvi video. Za danas sam pripremila nekoliko stvari kako bi me više upoznali kroz ovaj video i kako bi znali nekoliko stvari o meni. Krenimo na video. Prvo pitanje je koliko imaš godina. Imam 9, još malo ću 10 godina. I da. Gdje si rođena, u kojoj državi? Reći ću rađe u selu, to jest u selu ili u Zagrebu, pošto to jest u Zagrebu, u Hrvatskoj, u Zagrebu, ali mi u Slavoniji žive djed i baka, jer su mi se tamo roditelji, bili su tamo su oni se rodili, moji roditelji, tako da da, ali ja sam iz Zagreba. Sljedeće pitanje je da li imaš psa, ako imaš, kako se zove? Zove se Nesa, imam psa u Slavoniji kod bake i djeda i baš je slatka. Sljedeće pitanje je koja ti je omiljena boja? Pa imam dvije omiljene boje, skoro sam pogledala tri, imam dvije omiljene boje. Te dvije omiljene boje su mi pink, ili da kažem roza, ali više onako pink, kričavo pink ili kričavo roza. I sviđa mi se također i kožna, na primjer, nemam sad to nikakvu stvar da pokažem, ali znate kako izgleda kožna, mislim ko to ne zna. zadnje pitanje, koje ćeš videe najčešće snimati? Pa, najviše ću snimati ovako kao neke videe, to jest klipove, onako neke skečeve. I ovako tu kako na primjer pričamo nečemu, skečeve i neki story time-ove i razne stvari, neke challenge, tako da pišite mi dolo komentare šta sljedeće da snimim, što bi vam se najviše dopalo. A mi se vidimo u sljedećem videu. I nadam se da vam se ovaj video svidio. Ćao!